Ja sam po profesiji diplomirani novinar, inače zaposlena sam u tvornici obuće. Ja sam energična, tvrdoglava i vječito zaljubljena. Kako nas ti vidiš? Ljudi koji me prvi put sretnu u životu vide me kao nekoga koji ih motiviše i nekoga ko se stalno smije. I opet se smije. Voljela bih da uvijek budem ovakvog duha koji uvijek traži nešto novo i neke nove avanture. Da taj avanturistički duh me u stvari uvijek drži. Moji hobi su razne vrste umjetnosti. Najviše je tu slikarstvo prisutno i radim na staklu, što me posebno inspiriše zato što nikada ne znam kako će da izgleda ta slika u njenoj konačnici. I pišem, eto, zanimam se na svom blogu. Tu su i sportovi koji su dio nekako moje svakodnevice. Ronjenje, koje mi nekako daje ogroman osjećaj slobode. Ples, koji me potpuno baci u neki drugi prostor koji još uvijek ja negdje istražujem. I košarka, koja je više postala profesionalni moment u mom životu nego neko sporedno zanimanje. Ljubav je za mene uzrok i posljedica svemu. Ja možda stvarno mnogo govorim o ljubavi, ali mislim da ništa u životu ne može dati rezultat ako ne gledamo kroz ljubav, ako ne radimo posao u kojem vidimo ljubav, ako nismo sa osobom u kojoj vidimo ljubav, ako ne sadimo cvijeće u kojoj vidimo ljubav. I mislim da stvarno ljubav pobjeđuje sve. Najviše u životu volim ljude. Ljude koji šire ljubav i dobru energiju. Volim da mirišem šumu. Volim da gledam koliko su moji cvjetovi narasli. I volim da se igram sa svojim životinjama. Imamo labradora koji se zove Leo. Imamo jednog mačka kojeg smo udomili ispred prodavnice, koji se zove Simo. I mnogo su zanimljivi kad su skupa, tako da ja uživam samo ih posmatrajući. Šta ti možeš da uradiš? Kada neke ljude izdvojimo u jednu grupu zbog neke njihove fizičke karakteristike koju oni sami nisu birali, automatski smo im zalijepili neki pečat i neku etiketu na leđa. Mislim da ne trebamo praviti kategorizacije u tom smislu i da ćemo tek onda nekako ravnopravno svi moći da učestvujemo u svim životnim aktivnostima. Osnaži se. Poveži se. Inspiriši se. Posjeti herojimeđunama.com.